Beslića koji će nam reći malo više o samoj izložbi. Poštovani, dragi prijatelji, radost mi je i čast u ovoj lijepoj i svečanoj prigodi govoriti o Marinu Topiću, o njegovom inspektorskom dijelu koje je vama dobro znano, kao što je to dijelo dobro znano u duhovnoj Hrvatskoj. Hrvatskoj likovnoj sceni Topić ili Topić, s tim preciznije govoreći naglaskom, autor je koji je kao takav akceptiran, prepoznat i sa svojim djelom uspostavio se kao relevantna likovna činjenica koju kritika prepoznaje kao vrijednost jasnoga autorskog obilježja, definiranog stilskog puta, te same gradnje djela unutar tih, ako tako mogu reći, markiranih osnovnih pojmovnih odrednica. Kad kažem da mi je čast ovdje govoriti, želim naglasiti i podvući tu činjenicu iz više razloga. Prvi taj što se hrvatska kultura usustavljuje i sama kao Topićevo djelo u hrvatskoj povijesti, u suvremenim hrvatskim vrijednostima, kako u likovnoj umjetnosti, tako i u drugim umjetnostima. Na taj način je ova kulturna sredina dobro znana integralni dio hrvatskog kulturnog korpusa na evropskim standardima. Čast mi je radost spomenuti i pozdraviti bio ovdje ili ne, ali njegovo je djelo ovdje, profesora doktora Tomića, rektora sveučilišta, koji sa svojom u istinu izvrsnom ekipom s katedrama promiče te vrijednosti. Usustavili su i utemeljili sveučilišnu galeriju sveučilišta u Mostaru, koju na malo prevečenim evropskim vrijednostima promovira profesor i voditelj te galerije Marin Ivanović i u suradnji sa Vladimirom Filipovićem, s kojima sam često u kontaktu i u poslovnom odnosu profesor Mostarović iz Mostaru. U tom kontekstu, tom duhovnom kontekstu, da kako da se glas hrvatskog kulturnog bića nacionalna čuje zahvaljujući poštovanom Čoviću, kojega također u Zagrebu i Hrvatskoj čujemo, čitamo, pratimo i znamo kako je nezahvalno koji puta sačuvati te vrijednosti. Marin Topić dolazi iz toga ozračja, nije izvan toga, u njemu je. Zato o tome govorim. Njegov uži kontekst je ovdje, mostarsko kulturno biće koje se prepoznaje po malo rečenim sastavnicama i hrvatskim, to jest europskim. U djelima Marina Topića u njegovoj stilskoj strukturi prepoznat ćemo da je on autor koji baštini jednu veliku europsku slikarsku putanju, poznatu po terminu hiperrealizam. Ta hiperrealistička odrednica Marina Topića usustavljuje jednu veliku evropsku pa i američku kulturu slikarsku koja pokazuje jasna individualna obilježja u kojima se čitaju sastavnice po kojima možemo reći da je Marin Topić autor utemeljen u tom stilskom pravcu i da se ukorenjuje u zaviđajni prostor. U prostor njegove Neretve, u kosinama rasvjetanoga, rasvjetane kosinama Veleža, zatim u širem pejzažnom kontekstu premontranosti prema rubovima Hercegovine i prema Bosni, gdje dodiruje i tangira velike majstore
kao što su Gavrilo Jurkić ili Celestin Medović na jugu, gdje se na taj način usustavlja dakle, u tu hrvatsku slikarsku tradiciju. Pokazalo se u brojnim njegovim radovima da je vrstan portretist, pa bi se žanrovski moglo govoriti da je Marine Topić autor koji u oba ta rukavica, oba ta smjera, na visokoj slikarskoj razini ostvaruje djela koja su ovdje pred nama i kojega kao takoga brandiraju, rekao bih tako, da je u sveučilište pojedincima onaj koji je brandiran identitet ovoga podneblja, ove kulturne sredine. U nekoliko motiva koji se najčešće ponavljaju, prepoznat ćemo cikluse koje možemo u seriji motiva čitati kao one koji se izravno referiraju na predložak, na motivski predložak, na rijeku Neretvu u njezinim nijansama, u oblucima koji se nazivu ispod same površine, te na taj način još čvršće, još jasnije, još, ako tako mogu reći, slikovitije podlaći tu identitetsku komponentu u Neretvi koja je sama po sebi mitska rijeka ili rijeka koja ima mitske konotacije u ovome podneblju. Ovdje su floralni motivi, napose pak oni koji prskaju u kolorističkom, ako tako mogu reći, svjetlostima, kao što je rascvjetani šipak, koji također simboličko povezuje ovaj zamičajni prostor, Topiće u onaj motivski repertoar kojega on observira, kojega on zapravo elaborira. Pitanje je dakle koje se ovdje može postaviti, da li Topić u svojem dijelu usustavljuje i vlastiti emocionalni odnos, da li usustavljuje slikarske vrijednosti i da je svojim slikarskim postupkom povezuje jedno i drugo u likovnu činjenicu koju prepoznajemo kao vrsno slikarsko ostvarenje. Ona pak sastavnica koja generira simboličke konotacije, poetske, metafizičke, ona koja naziva tradicionalno i transcendentalno, također su oni elementi koji se učvršćuju u samoj piktornoj substanci od slike do slike i kroz seriju se variraju motivi zatvaranih u cikluse. U minulih 5 godina predama je jedan opus koji sublimno izražava slikarske vrijednosti, jasnoga stilskog određenja, učvršćenog autorskog identiteta i to je sasvim dostatno da se može zaključno reći da večeras možemo pozdraviti autora s utemeljenim djelom, na čemu ja čestitam i s ovim riječima se zahvaljujem vam na pozornosti.